Radili smo dugo da doživimo ovaj trenutak i evo ostvarilo se. Moram reći hvala vam što nas podržavate. Hvala vam što živite s nama u ovo nemirno vrijeme. Ja bih s ove pozornice želio da pošaljem svima mir, ljubav i toleranciju. Od ribolovaca imate jedno veliko srce. Hvala vam. Vi prepoznajete ko smo. Hvala vam. Nismo sami. Uz nas je općinski načelnik. Uz nas su naše kolege. Svjedoci ste da imamo dane kulture. Gospodo, Busovača je oživjela. Posjetite dane kulture. Hvala vam lijepo još jednom. I samo još jedna najava. Tek da ne mislite da spavamo. Dobili smo svjetsko prvenstvo u ribolovu 2024. godine. Pozivam vas na plato revira Ivo Petrović Oko da budete naši gosti i da gledate svjetske majstore ribolova. Ekipe iz Hrvatske, Novog Zelanda, Amerike, ja mislim da su dovoljan mamac. Hvala vam još jednom. Moram napomenuti s ove pozornice da su nas pomogli i iz renta kara Nikolina i frizerski salon Adore i Zoran. Njegovo ime je malo problematično. TES Engineering International, ljudi moji, Amerika. I znate šta, ljudi moji? Imali smo mi lijepog voditelja. Međutim, otišao u Njemačku. Garmisch Partenkirchen. Negdje na granici, ali poslao je puno poljubaca i kaže, ako možeš bolan, još jednom podigni ono srce. Samo za vas! Hvala lijepo! A sad konačno krećemo s programom, znam da vam je hladno, a sad ćemo se malo i ugrijati. Pozdravljam naše busovačke mažoretkinje. Poslije mažoretkinja nastupa Gruver Bern iz Zenice i molim da ih pozdravite aplauzom. Nakon Gruver benda, tribute band simfonijskog orkestra Mostar izvodi hitove Bijelog dugmeta i Indeksa. Uživajte, ovo je zaista spektakl. Hvala lijepo! Uvijek, šta god ima,